Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Broj noćenja ali i posjetitelja u gradu Slavonskom Brodu iz godine u godinu raste, a raste i turistička ponuda. Smještajnih kapaciteta sve više. Podaci turističke zajednice grada pokazuju i da su smještajni objekti sve raznovrsni. Uz hotele, pansione i kuće za odmor, Slavonski Brod se od sada može pohvaliti i prvim smart hostelom u Hrvatskoj. Riječ je o smještajnom objektu sa sustavom inteligentnih soba, što između ostalog podrazumijeva dostupnost bežičnog interneta, smart i satelitske televizije te brojnih drugih pogodnosti. Kad uzmemo sad zadnjih 10 godina ili prije 10 godina, grad Slavonski Brod je nažalost bio grad koji nije imao ni jedan hotel, sad već imamo 3/4, evo, ja bih rekao, u izgradnji ili rekonstrukciji. Ali ono što me posebno veseli da je ove godine praktično svaki dan se otvaraju novi smještani kapaciteti kao i ovaj hostel. Znači, mi danas kao grad imamo 771 ležaj, što je prije 10 godina bilo nezamislivo. Slavonsko-brodska poliklinika Zlatni Cekin dobila je još jednu vrijednu donaciju. Riječ je o uređaju Play Attention namijenjenom rehabilitaciji djece s teškoćama, čija je osnovna funkcija pomoć pri učenju, koncentraciji, jačanju pamćenja i smanjenju impulzivnosti. Djelatnici Zlatnog Cekina prošli su edukaciju o primjeni ovog vrijednog uređaja koji će posebno pomoći djeci s dijagnozom ADHD-a. Što više tih tehničkih pomagala, to može se olakšati njima rad i bolje će se rezultat postići s djecom. E, to nam je bio cilj i s tom namjerom sam zamolio gospodina Ivana Čolaka i on se odazvao i on je nabavio nama ovaj aparat za... U Americi to koriste za nadarene, za djecu sa koji su super talenti, za još savršenije usavršavanje te djece. Mi koristimo sada za djecu s teškoćama. Slavonski Brod ima prvi kvartovski advent u Hrvatskoj, advent u Lutvinci. Na inicijativu nekoliko mještana uz pomoć desetak volontera sinoć su za stanovnike svoga naselja, no i velikog broja Brođana iz drugih dijelova grada organizirali pravi advent. Na nekoliko štandova svoje su proizvode na malom sajmu predstavili učenici osnovnih škola Milan Amruš i Ivana Brlić-Mažuranić, a za sve građane organizatori su osigurali kuhano vino, čaj, kobasice te palačinke. Za dobru atmosferu pobrinuli su se Mata Baboselac, tamburaški sastavi AIC Behar, Kume te legende ovog naselja bend Digitalna kokoš. Mali no složni tim imao je humanitarnu misiju cijele priče. Tijekom večeri od prodaje prikupili su 10.040 kuna koje će biti donirane osnovnoj školi Milan Amruš, čiji su polaznici djeca s poteškoćama u razvoju. Ovo je prvi advent, ja mislim, u Hrvatskoj, jedan kvartovski advent i jako je velik odaziv i ja sam zaista sretan i moram reći kako je to nastalo. Prošle godine na ovaj datum probudio sam se i naselje nije bilo okićeno i rekao sam sam sebi, to je okitit ću sam, skupit ću ljude, otišao sam dole u lokalni kafić Lutvinka i tako smo se dogovorili i radili smo na tome godinu dana i eto, uspjeli smo napraviti i odaziv je više nego fenomenalno. Mi smo mali smo, ali smo složni i to je najbitnije. Samo širimo ljubav, toplinu, vrijeme i Božića. Za ovu našu školu Milan Amruš želili smo i napraviti nešto, skupljamo humanitarnu donaciju. Uz tako bače s čajem za vinom, sve što skupimo ide školi Milan Amruš. Škola nogometa Željezničara organizirala je malo nogometni dvoranski turnir koji ima u naziv četvrti zimski kup. Ukupno su u sve četiri kategorije nastupile 44 ekipe, dok su pojedini klubovi poput domaćina imali i po dvije ekipe u jednoj kategoriji. Najviše uspjeha imao je domaćin i organizator turnira Željezničar koji je slavio kod Limačića i mlađih pionira. Marsun je pripao naslov u Limačima, dok je Slavonsko-brodska škola nogometa Legend bila najbolja u pred Limačićima.
Ja to kažem, znači dva različita sporta. Mali nogomet i veliki nogomet, dva različita. Znači teško se djeci priviknuti, preći sa velikog nogometa na mali, ali kroz neko vrijeme i to slada i sve. Do kraja dana očekuje nas umjereno i pretežno oblačno vrijeme, povremeno s oborinama. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura od -5 do -1 Celzijev stupanj. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Želimo vam ugodan nastavak dana.